kao uobičajeno na kraju svakih priprema, ove su bile posve onako normalne pripreme kao puno tih, jedva čekamo svi da počinje, da se počne igrat, zbog toga se i treniralo, pripremalo. Pripreme sam rekao normalne, hvala Bogu malo ozljeda i one koje se brzo saniraju. Tako da mi znamo šta nas čeka u Splitu, uvijek je sa Splitom bilo interesantno, zanimljivo, kvalitetan suparnik koji je godinama u vrhu. Imaju oni svoji neki problema, imamo i mi malo problema, tako da taj početak, ta neizvjesnost, ta želja da konačno lopta krene, naša normalno velika želja da startamo pozitivno u novo prvenstvo. Što se tiče igračkog kadra, malo je upitan Matej, on nije igrao zadnju test utakmicu, nešto pokušava trenirati, ali taj lumbago, ta leđa su ga dobro uhvatila, pa ćemo vidjeti kako će biti. Imamo alternative pripremljene i ja sam ubeđen da će oni igrači koji će dobiti priliku da zaigraju dati sve od sebe, a to je i glavni moto, napraviti ti najprije sve što možeš i onda možeš nešto i očekivati. Jesmo puni optimizma, ali imamo i poštovanje do protivnika i takvi krećemo na put. Test utakmice su pokazale nešto, ali uvijek je to, možeš sve odlično odigrat, pa onda kad krene u ozbiljna i takmičarska utakmica, onda ti ide u jednu stranu, možeš loše izgledat, pa opet ti donese ta tekma nešto drugo. Tako da zbog toga je već to očekivanje prve utakmice, možda malo onako neizvjesne, malo sa više želje i svega, kako je Mario rekao, i treningi postaju već poslije toliko tjedana suhoparno je sve to skupo. Ali ja sam strašno zadovoljan, stvarno, evo, rijetko kada ovako govorim, ali oni su odradili u svojim mogućnostima 110% te pripreme i imali smo dobre uvjete i ja vjerujem, tvrdo vjerujem da će se to vidjeti na igrali. Ako ti ne daš sve od sebe, ako ti nisi unutra, onda nije korektno da očekuješ. Dužni smo to sebi, dužni smo to klubu, dužni smo to navijači. Ja mislim da je to ona prva stvar o kome moramo razmišljati. I od utakmice do utakmice to ponavljati, što konstantnije, i onda će sigurno biti Rijeka tamo gdje je svi očekujemo. Mislim da i mi igrači smo jako sretni što napokon počinju ove prave utakmice u kojima se bodovi dijele i mislim da smo spremni fizički i pokušat ćemo da damo kao prošle sezone sve na terenu da bi izgledali kao ekipa i da bi pokazali dobar nogomet ko što smo dijelom većih utakmica prošle sezone uradili. Ja se jako dobro osjećam trenutno, prošao sam sve pripreme, nisam nijedan trening propustio. Jako mi je drago zbog toga i osjećao sam se dobro i u zimi kad sam došao, samo što nije isto kad prođeš cijele pripreme sa ekipom ili ne. I pogotovo kao novi igrač, zato trenutno se osjećam jako dobro i kao što sam rekao prije, jedva čekam da počnu utakmice, da vidimo di smo i kaki smo i nadam se da ono što smo pokazali u prvom poluvremenu u ovoj zadnjoj preteskoj utakmici možemo da privedemo na terenu u što više utakmica u cijeloj sezoni.